ste pozvani da ovdje u Hrvatskom državnom saboru poradite za dobro hrvatskog naroda. Njegovo je najveće dobro danas njegova državna nezavisnost. Radi toga je i najveća dužnost vaša da svoj rad usmjeriti na to da nakon toliko vremena teško stečena nezavisna država Hrvatska ostane osigurana za buduća pokoljenja i za sva vremena i da nikada više našom zemljom tuđim ne zagospodari. Prepun sam nade da ćete vi u potpunom dostojanstvu, svjesni dužnosti prema narodu i državi, spremno i oduševljeno u požrtvovnom radu koji vas čeka, svoje državstvo ispuniti. Neka svemogući pusti svoj obilni blagoslov na vaš rad, rad za čast i za sreću hrvatskog naroda i za nezavisnu državu Hrvatsku.